As far as the prediction is concerned, I would say using latest public polls as a starting point that Mr. Tudjman's party can get roughly 50 MPs. The coalition of social democrats and social liberals roughly 55. The coalition of four parties 30, and Croatian Party of Rights 5, maybe 7. All in all, I do expect opposition to win, but not to get two-third majority. Danas već imate jedan članak koji ponovo spominje šutnju Stožera. Aluzija je na onu prijašnju šutnju, ovaj put se radi o jednoj drugoj šutnju, da će smanjiti plaće i penzije. Onda su im neki treneri rekli, čujte, to nije popularno govoriti. Znači, vrag odneli Hrvate i Hrvate. Da bomo ja dostojanstveno oprostila od svog prvog hrvatskog predsjednika, pa planovi srušiti tamo Miloševića. Zato to govorim samo da bi vam skrenuo pozornost, da HDZ... Tko se je odlučio na referendum i oružani otpor? And I think that we will win these parliamentarian elections, and we will continue with interior development of our country, and also with democratization of state, but also democratization of our party. Budite ponosni. S vama su večeras Ivica Račan i Dražen Budiša. Su dva sina Ivice Račana, po meni Dinamo i 101. Nećeš pogriješiti, rekli su. Sa ovim bendovima, sa ovom glazbom, biti ćemo i sutra, nakon izbora. To će biti početak novog političkog života Hrvatske, koja će se ubrzano integrirati u europske integracijske procese, koja će biti prepoznata kao demokratska zemlja. Jedno razdoblje povijesno je završeno. Političke snage koje danas stupaju na povijesnu scenu odvest će Hrvatsku u 21. stoljeće. Hajde. Sa se moja.